Svijetao ih oblak zasjeni, a glas iz obraka govoraše, ovo je moj sin, ljubljeni sin, u njemu mi sva milina, i njega slušajte. Ako želite imati život u izobilju, njega slušajte. Ako želimo imati svjetlo na putu života, njega slušajmo. Jer on je svjetlo svijeta i tko ide za njim, tko njega sluša, neće hoditi u tami, nego će imati svjetlost života. Tko ide za njim, upoznat će istinu i istina će ga osloboditi, bit će slobodan od poroka i grijeha. Jer tko god čini grijeh, rob je grijeha, kaže Isus. Znači, tko god ide za njim, on će ga osloboditi, on će mu ispuniti, on će ga ispuniti svojom istinom, učinit će da spozna istinu, rasvijetlit će ga po Duhu Svetomu. To je taj Sin Boži koji je došao k nama u obličju ljudskoga tijela. Pojavio se na zemlji da imamo puninu života. Došao je u punini vremena da bi mi imali puninu života. S njime je došla punina života jer on kaže ja dođoh da moje ovce imaju život i da ga imaju u izobilju. On nam zapravo želi dati novi život, božanski život, vječni život. Kaže sveti Ivan Apostol u prvoj poslanici da tko god mrzi svoga brata, on je ubojica, a nijedan ubojica nema u sebi trajnoga, vječnoga života. Znači mi možemo imati, po riječima svetoga Ivana, možemo imati trajni, vječni život u sebi ili ga ne moramo imati. Znači to je ono po čem se razlikuje zapravo svetac od drugih ljudi. On ima u sebi trajni, vječni, božanski život. Drugim riječima, ima Duha Svetoga. Vidimo kad se Isus preobrazio da ih je osjenio svijetao oblak. A onda su čuli glas iz oblaka, očev glas. Oblak je Duh Sveti, svijetao oblak, oblak svjetla. To je taj oblak koji želi ući u naše duše, rasvijetliti nas i preobraziti nas, da slušamo očev glas, ne vražije glasove, ne glasove nekih ljudi koji su smušeni pa nas žele smušiti i da krive odluke donosimo, ne neke glasove iznutra svoje, nego Božji glas. Da čujemo dakle očev glas, a on nam uvijek samo dobro govori, kao što nam danas kaže, ovo je sin moj, ovo je taj koji govori u evanđelju, on je ljubljeni, u njemu je sva moja milina, njega slušajte i bit ćete sigurni, hodit ćete putem života. Danas dakle crkva slavi blagdan preobraženja, preobrazbe. Vidimo kako se Isus preobrazio i kako su mu haljine, kaže ovdje, postale bijele kao snijeg, a lice mu je zasjelo kao sunce, a haljine postadoše bijele kao svjetlost. Znači, sam se preobrazio da pokaže svoju slavu, da pokaže svoju ljepotu božansku, da pokaže svoju moć, da pokaže svoje božanstvo prije svoje muke, da bi ohrabrio učenike, da bi oni shvatili da on ide podnijeti muku dragovoljno. Znači da on nije slabi neki čovjek pa su ga uhvatili, prisilili da nosi križ i onda ga razapeli, nego da on dragovoljno kao Bogo čovjek želi dati svoj život za nas da bi nas spasio od grijeha i da bi po tom činu otkupljenja zapravo mogli biti u ispovjedi i u krštenju oprošteni naši grijesi, da primimo najveći Božji dar, a to je Duh Sveti po oproštenju grijeha, da primimo božanski život. Znači, mnogim čudesima, da je on plati vjerovati, da on može sve, da može uskrisiti mrtvana u grobu kao Lazara, da može ozdraviti sve bolesti, znači da može zapravo smirivati oluju, da ima vlast i nad materijalnim svijetom i nad duhovnim svijetom,
i da može istjerivati demone, znači može čovjeka oslobađati od demona, a jako je teško potjerati demone kad se oni nastane, oni se zapravo duboko uđu u čovjeka i samo i Bog, samo i Sin Boži po crkvi može istjerati, može potjerati da se nastani u čovjeku Duh Sveti. Gledamo dakle preobrazbu Kristovu, a crkva nam navješćuje da će on preobraziti, kaže sveti Pavao, da će Gospodin preobraziti naše bijedno tijelo i suobličiti ga tijelu svome slavnome. Znači čeka nas jedna veličanstvena budućnost gdje će naša tijela biti preobražena poput Kristovoga tijela. Da ćemo i mi imati neizmjernu ljepotu tijela i duše, božansku ljepotu, poput Krista, jer on ima moć sve sebi podložiti i on će preobraziti ovo naše smrtno tijelo i suobličiti ga tijelu svome slavnome. Znači, bit će slično Kristovu slavnome tijelu. I to je jedna velika radosna vijest šta Bog za nas sprema. A to se već sada počinje događati. U onoj mjeri u kojoj Duh Sveti ulazi u nas, naša duša se preobražava, onda se to očituje i na tijelu. Tako da recimo oni koji žive ispravno, oni koji žive pobožno, oni su puno zdraviji nego oni koji ne žive pobožno i koji ne žive ispravno. Iako i vjernik da je ne znam kako svet može se razboliti, ali govoreći u načelu, znači u većini slučajeva su daleko su vjernici, dakle, zdravi, i za vjernike zapravo ne bi ni trebalo biti puno bolnica i liječnika, nego je to više za nevjernike. Jer zato što oni nezdravo žive, duhovno miješaju se s koje kakvim duhovima, onda to tijelo ne može podnijeti pa se razboli. Iako kažem, može se i svetac razboliti ako je to volja Božja da trpi malo za spasenje drugih ljudi, da se još više preobrazi i da stekne još veće zasluge za sebe i za crkvu. Ali svetac uvijek trpi smireno, jer je to volja Božja, on je sjedinjen s voljom Božjom i Isus mu je uvijek bliz. Kaže biskup Sheen, Fulton Sheen, američki poznati biskup, umro 1979. Bio je vrlo slavan u Americi, njegove televizijske emisije gledalo je oko 30 milijuna ljudi, I puno je putovao i propovjedao i napisao oko 60 knjiga, umro na glasu svetosti, i on je skupio sam za misije, jer su ga ljudi poznavali pa su pisali i donosili su novce, onda on to sve davao u Rim, u Vatikan, da se grade bolnice, škole, crkve u misijama. Onda je skupio negdje, računa se, oko 500 miliona dolara za vrijeme svoga toga predsjedanja jednom komisijom, zapravo koja je o tome odlučivala. On je bio tu glavni predsjednik te komisije za misije Američke biskupske konferencije. Onda, dakle, kako je on imao puno govora, puno toga, on to skupljao u knjige, znači napisao oko 60 knjiga i stizali su mu dnevno oko 8 do 10 tisuća pisama, znači dnevno da ti, recimo, dobiješ 8 do 10 tisuća pisama, a jedan dan je bio rekord 30 tisuća pisama. Onda sve što je išlo, sve fondovi koji su raspolagali, što je Rim raspolagao za misije, od toga je on 2/3 dao, a 1/3 su, recimo, svi ostali u to vrijeme dok je on djelovao. Možete misliti, znači, koliko Bog može učiniti po jednome čovjeku. Onda kada je papa sreo, umro je na glasu svetosti i njegova kauza za proglašenje svetim je sad u tijeku. Kad ga je sreo papa Ivan Pavao II. Neposredno prije njegove smrti, znači 1979. kad je bio u Njorku, onda ga je zagrlio i rekao: dobro si pisao i govorio o Kristu i ti si lojalan sin crkve, znači poslušan sin crkve. I rasplakao se biskup Sheen i nedugo iza toga je umro u 85. godini života. Potrošio je svoj život, znači, i mislim da je on držao crkvu u Americi i da je on doprinio širenju vjere u velikom smislu. Danas u Americi, recimo SAD, koliko god ima puno zla, ali ima recimo 1000 crkava i kapela u kojima se izlaže Presveti sakramenat 24 sata dnevno. Znači oko 1000 sam ja nabrojao, ima na jednoj web stranici.
Znači oko 1000, još toliko otprilike kapela i crkava gdje je izloženo presveto cijeli dan, znači od ujutro do navečer. Znači i stalno se ljudi mijenjaju, znači da tu ima vjere, tu ima vjere. Dok kod nas u Hrvatskoj samo na dva mjesta je 24 sata i to u Rijeci, Crikvenici, Riječka nadbiskupija za koju misle da je najviše nevjernička. Evo vidite kako se Bog šali. Dakle, i mi mislimo da smo mi ne znam kako vjernički narod, a samo dvije u Italiji, negdje oko, koliko se ne uspio nabrojati, oko 50, a otprilike ima isto vjernika, katolika u Americi i u Italiji, možda nešto malo više u Americi, za nekih, možda ima 70 miliona, ovdje ima 60 miliona ili 55, znači nešto malo više, ali ne puno više, ovdje ima oko 50 kapela i crkva, ovdje ima oko 1000. Znači da je morao biti neki motor, morao biti neki svetac koji je to pokrenuo. Tako to uvijek biva, ne samo naravno da je on, onda su mu se drugi priključili, onda su i oni to pokretali, znači svi zajedno, ali uvijek neki jedan motor je osnovni motor. Kao što je pisalo u knjizi o kraljevima, druga knjiga o kraljevima, kažu Davidu starješine, dok je još Šaul vladao nad nama, ti si vodio sve pokrete Izraela. Znači, dok je još Šaul nad nama vladao, ti si zapravo upravljao svim pokretima Izraela. Tako piše. Znači, ne moraš ti vladati da bi ti upravljao svim pokretima hrvatskog naroda. Ne moraš ti biti na nekoj poziciji. David je tad bio progonjen, a opet je upravljao svim pokretima Izraela. Znači, svetost je ta koja upravlja. Tako kaže Sveti Toma Akvinski, da svijetom upravlja Bog, a onda i svemirom. Onda iza Boga upravljaju anđeli, a onda upravljaju sveci. Znači, onaj koji je svet, on upravlja, on vodi i on vlada. Zato što on vlada najprije nad sobom, a onda vlada i nad čitavim svijetom i on je neprikosnoven kao Bog. On se ničeg ne boji, on jedini nije u strahovima, on je jedini radostan i vesel, on je jedini zadovoljan. Dakle, jer nije rob đavla. Svi drugi su u nekom smislu robovi đavla i zato nisu do kraja sretni, do kraja zadovoljni i nisu do kraja preobraženi. Nemaju one duboke kontemplativne molitve da stalno osjećaju da Isus u njihovom srcu i da mogu s njime razgovarati. Tako je biskup Šim govorio dok je još bio mlađi. Onda su mu se prijatelji jako bojali toga. On je rekao, želim vidjeti gospodina. Toliko sam mu se klanjao u presvetom sakramentu, toliko sam s njim razgovarao. Sad ga želim vidjeti. Tako i mi, braće i sestre, kako je rekao Filip apostol Isusu, pokaži nam Boga Oca i dosta nam je. Pokaži nam Boga. Tako i mi molimo, gospodine, lice tvoje ja tražim, ne sakrivaj lica svoga od mene. I da čovjek što god postigne, ako ne vidi lice Božje, nije zadovoljan. A mi već sada polako vidimo lice Božje, jer Isus kaže, blagočistima srcem, oni će Boga gledati. I onda se preobražavamo u to lice, zato što kaže Pavao, mi koji otkrivenim licem odražavamo slavu Gospodnju, po duhu se Gospodnjem preobražavamo u istu sliku i slave u slavu. Znači ono što ti gledaš, to u to se preobražavaš. Ono što ti gledaš i što voliš, onda to postaješ. Kao što ako neko voli alkohol, postaje alkoholičar. I tako dalje. Ako neko voli bludnice, onda postaje kao one smušene. Ako ih gleda, onda postaje jako smušene. One su strašno smušene. Dakle, imaju puno konfuzije jer se sjedinjuju s raznim ljudima, sve ti duhovi se pomiješaju njima, onda one zapravo su potpuno, ne mogu ni učiti, ne mogu ništa. I onda takav koji njih gleda polugole ili gole, onda takav on postaje potpuno smušen. Znači, ljudi koji gledaju pornografiju su strahovito smušeni i ništa im ne ide dobro u životu, zato što oni ono što gledaju, takvi postaju. Što ti gledaš, takav postaješ. Zato kaže Isus, blagočistima srcem, oni će Boga gledati. Onaj koji gleda Boga postaje kao on, postaje kao Krist, preobražava se u njega. A Bog je jedini sretan, savršeno sretan, zadovoljan, ispunjen. On ima puninu života, on ima život u izobilju, on je ocean ljubavi, radosti i mira, on je ocean ljepote. Tako, braće i sestre, današnji blagdan nam govori o našoj preobrazbi, o preobrazbi crkve. I naša će odjeća zasjati, kaže Sveti Jeronim, da je Kristova odjeća postala bijela kao svjetlost ili kao sunce,
odnosno kao snijeg, kako piše u Evanđelju po Luki, zato što je njegova odjeća je crkva. Znači, on je zapravo glava crkve, a odjeća mu je kao crkva. Crkva mu je kao odjeća. Znači, sva crkva blista od Krista preobraženoga. Zato je crkva uvijek sveta, zato je crkva uvijek, dakle, puna Duha Svetoga. Zato i crkvu ne može niko uništiti jer u njoj stanuje Bog, stanuje Krist, on je vodi. I bez obzira što službenici crkve nisu uvijek sveti, što ni vjernici nisu uvijek sveti, a ni biskupi nisu uvijek sveti, ali zato je Krist svet koji je u crkvi i on vodi crkvu i uvijek će biti svetaca u crkvi, uvijek će biti oni koji nisu poklekli Balu, uvijek će biti oni koji ljube Isusa, koji ga ljube zapravo svim srcem i koji mu služe svim srcem i koji žive za duše, kojih je znači briga za druge, a ne da kažu baš me briga ili zar sam ja čuvar brata svoga. Znači uvijek će biti oni koji će nastojati reći ljudima istinu. Bilo to vjernici, bilo to svećenici, znači koji će ljude dovoditi do Boga, ukazati im na krive stvari, ukazati im znači na ono što je zabluda. Jer zablude dovode do lošeg života, dovode do loše vjere, do loše molitve i onda nismo zadovoljni. Neka nam pomogne Presveta Bogorodica, čiji se sin preobrazio, da se i mi preobrazimo na njegovu sliku i da pomalo po nama se svijet preobražava i naše obitelji i čitav svijet. Da sav svijet povjeruje da je jedan Bog, da je on Jahve, da je on pravi Bog, da je on pravi gospodin, da je on onaj koji jest i da on ljubi čovjeka beskrajno i želi mu savršenu sreću. Neka nam to sve pomogne Presveta Bogorodica Marija koja je Isusa nosila i rodila da bude na spasenje svijetu.